Dobar dan, dobro jutro svima koji su i danas s nama na trećem u nizu webinara koji se odnose na temu javnog poziva za energetsku obnovu obiteljskih kuća. Mi smo kao platforma Dom na kvadrat, da tako kažemo, udružene snage zajedno sa našim partnerima i sponzorima kako bismo u stvari prenijeli sve one najvažnije informacije o javnom pozivu, ali i o pojedinim materijalima, proizvodima, tehnologijama koje se koriste u energetskoj obnovi obiteljskih kuća. U današnjem webinaru s nama su naravno kao partneri i predstavnici Ministarstva graditeljstva i prostornog uređenja, također Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost, te Hrvatsku gospodarsku komoru. Evo, kao organizatori platforma Dom na kvadrat i Grinika. Dom na kvadrat inače možete pratiti i na kanalu dom2.hr, odnosno na internet stranicama i na YouTube kanalu i Facebooku isto imenom. Naši sponzori koji nas vjerno prate u ovoj priči su tvrtke Rehau i Rockwool kao sponzori zlatnog karaktera. Srebrni sponzori su Knauf Insulation, Hukvas udruga, tvrtka Torium i Hrvatska udruga krovopokrivača. I kao brončani sponzor s nama je tvrtka Ala Königstal sa svojim brendovima Schicko i Janssen. Svima lijepo zahvaljujem da su, kažem, uvijek vjerni pratitelji i netko tko pomaže da se ovakve stvari online edukacije održe u najboljem mogućem svjetlu. Današnji program odnosi se na tematiku koja je vezana uz dizalice topline, uz općenito obnovljive izvore energije. I stoga smo za danas u stvari pripremili nešto teoretskih prezentacija, ali bismo se poučeni jučerašnjim danom više posvetili pitanjima i odgovorima. Naime, jučerašnji webinar je trajao gotovo 3 sata jer je izuzetno veliki broj ljudi postavljao veliki broj pitanja i onda su naravno predstavnici fonda i ministarstva morali dugotrajno davati odgovore, tako da bismo današnji dan malo skratili u smislu broja prezentacija, ali povećali ovaj dio vezano uz pitanja. Dakle, ta interakcija sa našim klijentima je izuzetno važna. Nakon moga uvoda predstavit će nam, dakle, ponovo kolegica Irena Kriš-Šelendić iz Ministarstva graditeljstva prostornog uređenja, koju lijepo pozdravljam, načelnica sektora za energetsku učinkovitost, koja nam, dakle, svaki dan donese informacije o tome što su u stvari strateški programi Republike Hrvatske kojima se unaprijeđuje energetska učinkovitost objekata, a time i obiteljskih kuća, ali danas će dati malo veći, što bi rekli Slovenci, poudarek na obnovljive izvore energije. Dakle, to nam je današnji fokus. Nakon toga će nam se javiti kolega Nikola Blažeković iz Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost, koji će također ponoviti sve glavne postavke ovogodišnjeg javnog natječaja, javnog poziva za energetsku obnovu obiteljskih kuća, ali će se isto tako, s obzirom da to radi u fondu, posvetiti tematici obnovljivih izvora energije. Naravno, naš partner Hrvatska gospodarska komora, koja nastoji promovirati hrvatske proizvode, tehnologije i usluge koje se mogu koristiti u energetskoj obnovi, dakle, njihov katalog hrvatskih proizvoda je nešto što ovdje predstavljamo i želimo da se što više ljudi koristi tom online aplikacijom i dozna više o proizvodima. Evo, od mene toliko. Još samo jedna tehnička informacija. Dakle, prezentacije ćemo odraditi i nakon toga ćemo otvoriti rubriku pitanja i odgovori. Budite s nama cijelo ovo vrijeme, postavljajte pitanja kroz chat i Q&A. Ako nešto ne uspijemo odgovoriti tijekom ovog webinara, možete poslati mail ili organizatoru Dom na kvadrat ili evo moje vidite na ekranu. Hvala vam lijepa svima da ste s nama, da svoje dragocjeno poslovno vrijeme iskorištavate za upravo ovaj način prijenosa znanja. Evo sad još jedanput pozivam kolegicu Irenu Kriš-Šelendić. Iskreno joj zahvaljujem na njezinom vrijednom trudu i radu cijelo ovo vrijeme. Irena, virtualni podij je tvoj. Hvala ti. Pozdrav svima, ja imam 2 ekrana, pa malo gledam lijevo i desno. Tamo pazi da šeramo dobar screen. To je već sada standard.
Samo da nađemo koji je dobar, valjda je ovaj dobar. Izvrsno. Evo, jel vidite? Izvrsno, hvala, sve se vidi. Evo, možemo početi. Eto, još jednom ćemo ponoviti gradivo. Samo malo. Ne, gdje projekcija ne ide, samo sekundu. Evo ga. Znači, program je energetske obnove zgrada u Republici Hrvatskoj. To je uloga ministarstva da priprema ove programe, šalje ih na usvajanje vlade. Tako smo već sa ovim razdobljem 14. do 20. pri kraju. Tu smo izradili nekoliko programa za sve vrste zgrada ovisno namjeni. Znači, bila su dva programa za javni sektor. Ovaj prvi 14-15 ESCO i ovaj 16-20 koji je uključivao sve verzije financiranja i ESCO i grantove, ali najviše se zapravo koristili grantove iz EU fondova. Zatim program energetske obnove višestambenih zgrada i obiteljskih kuća, to se odnosi na stambeni sektor zgrada. Imamo jedan program za komercijalne zgrade. I dva put je hrvatska vlada donijela dugoročnu strategiju za poticanje ulaganja u obnovu nacionalnog fonda zgrada do 50. jer je bila obaveza iz direktive u strategiju donositi svake 3 godine. Pa ju sad također pripremamo već treći put i sad će biti u proširenom izdanju i malo će se drugčije zvati zato što direktiva ima veće zahtjeve nego što je imala prije. Pa nama to isto tako dobro dođe da uvrstimo sve teme koje nam trebaju, pa smo recimo sada ćemo pokušati u ovoj trećoj dugoročnoj strategiji povezati temu energetske obnove sa temom strateške obnove i protupotresnih mjera, što je za Hrvatsku jako bitno. Također već imamo izrađeni jedan novi program za novo razdoblje, to je program energetske obnove zgrade sa statusom kulturnog dobra, koji treba ići uskoro u javnu raspravu. I nakon toga krećemo u jesen ove godine izrađivati novi set programa, svih ovih koji su bili 14. do 20. za razdoblje 21. do 30. Ovaj program na temelju kojeg je raspisan javni poziv je prvi put donijela Vlada Republike Hrvatske 2014. godine, no međutim već ga je godinu dana kasnije mijenjala iz razloga što su se u provođenju pokazali neki problemi. Prvi problem je bio što je fond raspisivao prvo natječaj za lokalnu samoupravu, gradove i župane, a onda su oni to spustili na svoje građane. To se nije pokazalo dobrim modelom jer se neki gradovi nisu htjeli surađivati, recimo grad Zagreb se nije nikad prijavio, pa građani grada Zagreba se na tom trenutku nisu mogli prijaviti na ovaj javni poziv. Također je bili su uvjeti malo čvršći, tražio se glavni projekt za energetsku obnovu obiteljskih kuća, to se isto pokazalo velikim problemom jer su u jednom trenutku cijene nekontrolirano narasle, tako da su ljudi čitavu donaciju koju su dobili od fonda zapravo trebali platiti projekt. I zato je sukladno pravilniku o jednostavnim građevinama i radovima taj zahtjev smanjen i radi se samo certifikat prije i poslije energetske obnove. Najnovija ova verzija programa je donesena u svibnju ove godine. Na njoj je radilo povjerenstvo iz više ministarstava, iz fonda, iz regionalnih energetskih agencija, udruga građana i tako dalje, svi koji su mogli dati svoj doprinos. I temeljem te izmjene i dopune 14. svibnja 20. objavljen je ovaj javni poziv koji je fond objavio 25. lipnja 2020. Samo da se još osvrnemo na ovo prvo razdoblje 14. do 16. Tu je jako puno bilo projekata zapravo ostvareno. Bilo je ugovoreno skoro 15.500 projekata, a izvršeno je gotovo 13.000 projekata, za što je plaćeno više od 597 miliona kuna bespovratnih sredstava fonda i tako su neki ciljevi ostvareni ovdje u uštedama energije i u smanjenju emisija CO2, što su nam zapravo jako bitni ciljevi koje moramo postići. U međuvremenu se europsko zakonodavstvo počelo više baviti jednom novom temom, to je tema energetskog siromaštva i tako je ta tema uvrštena u sve nove zakonodavne dokumente koji su bili objavljeni 2018. i koji ove godine se moraju implementirati. Znači, prvo se morala implementirati direktiva o energetskim svojstvima zgrada, bio je rok 10. ožujka ove godine. Mi smo to uglavnom prenijeli u zakon o gradnji, nešto sitno pravilnike, ali ta direktiva je kod nas prenesena. Isto tako, zahtjevi za energetsko siromaštvo su u direktivi o energetskoj učinkovitosti koju prenosi Ministarstvo energetike. I uredba o upravljanju energetskom unijom i djelovanjem u području klime. I svi ti dokumenti traže od zemalja članica da identificiraju ranjive skupine građana i kreiraju i poduzmu mjere za smanjenje energetskog siromaštva koje se odnose baš na te skupine građana.
To smo mi učinili u ova tri dokumenta koja su ovdje, znači ovaj prvi koji sam već spomenula, izmjene i dopune programa energetske obnove obiteljske kuće, ta je vlada već usvojila, tu su mjere za energetsko siromaštvo. Imamo još dva pripremljena, dugoročna strategija obnove Nacionalnog fonda zgrada do 50. koja uskoro ide u javnu raspravu i program suzbijanja energetskog siromaštva u stambenim zgradama na potpomognutim područjima koji isto čeka da dođe na red i da ga vlada usvoji. Ono što Ministarstvo graditeljstva smatra ključnim, to je da se treba ići na dubinske mjere, ne na neke soft mjere, kao tipa zamjena štedljivih žarulja. To se zaista ljudima neće riješiti situaciju ili da im se da jednokratna pomoć od 200 kuna za kupovinu drva, nego da njihove kuće treba energetski kompletno obnoviti kako bi se zahtjevi za energiju njima smanjili i posljedično i računi. Pa tako mjere energetske obnove zgrada spada sve od energetskog pregleda, certificiranja, projektiranja ako je potrebno, povećanje toplinske zaštite ovojnice kompletne, unapređenje svih tehničkih sustava, grijanje, hlađenje, ventilacija, klimatizacija, unapređenje rasvjete, sustava automatizacije i upravljanja u zgradama i naravno uvođenje sustava obnovljivih izvora energije. Ono što se želi ovim postići, to je trajno smanjiti energetske potrebe i smanjiti nakon toga posljedično troškove za režije, također podiže se time i vrijednost nekretnina, a i stvaraju se zdravi uvjeti za život, jer kod energetskih siromašnih govorimo o zaista zgradama koje su u lošem stanju, koje su pune gljivice i pljesni i u kojem su zapravo higijenski zdravstveni uvjeti jako loši za život ili rad. Ono što smo se mi u Hrvatskoj koncentrirali, to nije bila definicija energetskog siromaštva, nego kriteriji za utvrđivanje ranjive skupine građana, pa su ovi kriteriji koji su se zapravo iskristalizirali na otvorenom dijalogu partnera u veljači 2019. gdje je 100 eksperata sudjelovalo u ovom brainstormingu i zapravo smo ovdje stavili jedan set kriterija koji se mogu primjenjivati da bi mi detektirali ko je zapravo u toj skupini energetski siromašni. S obzirom da u ovom pozivu za obiteljske kuće smo imali jako malo sredstava, mi smo se odlučili od svih ovih kriterija uzeti samo jedan, to je zajamčena minimalna naknada, jer tim kriterijem zapravo obuhvaćamo ekstremno siromašne građane i u redu je da krenemo od te ekstremno siromašne skupine, a onda ćemo širenjem ovih kriterija također i širi skupine građana koji imaju pravo na ovakvu energetsku obnovu. Dakle, obuhvat programa nakon ovih izmjena se provodi u dva dijela i zapravo napisanje u dva dijela. Jedan dio se odnosi na sve vlasnike obiteljskih kuća, a drugi se odnosi na ranjive skupine građana, oni koji su ugroženi od energetskog siromaštva. Uzeli smo u obzir da se program odnosi na sve postojeće obiteljske kuće, nismo stavili limit u godini gradnje kuće, međutim stavili smo limit na energetskom razredu, pa su samim tima već izbačene novije zgrade koje već moraju se projektirati i graditi u nekom većem, visokom energetskom standardu. Tako je najbitnija i uvjet za prijavu da ste u kontinentalnoj Hrvatskoj energetski razred B ili niže, a u primorskoj Hrvatskoj C ili niže, s obzirom da je nama isto tako uloga kao ministarstva da prvo obnavljamo fond sa najlošijim energetskim svojstvama zgrada. Definicija obiteljske kuće za potrebe ovog programa, to je znači zgrada koja je više od 50% bruto podne površine ima namijenjeno za stanovanje, te zadovoljava jedan od ova dva uvjeta, znači ne oba, nego jedan, ili ima najviše 3 stambene jedinice, ima građevinsku bruto površinu manju ili 1,6 metra kvadratnih. I tu smo često imali zgrade koje nisu upadale niti u kategoriju obiteljske kuće, niti više stambene zgrade, pa smo onda ovdje stavili ili između ova dva kriterija. Znači možete recimo imati 4 stambene jedinice i 500 kvadrata ili možete imati jednu stambenu jedinicu i 700 kvadrata i možete se prijaviti na ovaj poziv. Također smo napravili iznimku za zgrade koje nemaju fasadu, ali nisu ju imale samo prije početka legalizacije, jer nam nije ideja dovršavati novogradnje kojima piše u građevinskoj dozvoli da moraju imati fasadu, nego neke kuće koje građani zbog svog lošeg, recimo imovinskog stanja, nisu mogli staviti fasadu, pa ako prođete nekim cestama tamo, ne znam, oko Lipika ili dalje po Slavoniji, vidjet ćete da cijela sela nemaju fasadu i nemaju tu fasadu već 30 ili 40 godina. Ideja nam je da se takve kuće mogu ipak prijaviti i iskoristiti ovaj poziv da konačno stave toplinsku izolaciju na svoju zgradu. Izmjene i provedbe u odnosu na program koji se provodio ranije su te da se više građanima ne subvencionira izrada certifikata prije i nakon obnove, to odnosi, znači trošak snosi prijavitelj.
Međutim, može dobiti 500 kuna donaciju države u smislu da dobiva tehničku pomoć od certifikatora ako ima problema s prijavom na aplikaciju fonda kroz koju se mora prijaviti. Taj dio mu osigurava tehnička pomoć, s obzirom da neki građani nisu informatički pismeni, možda čak i nemaju ovoga PC, znači zato je ta mjera predviđena. Također je novost, ako želite mjeru s obnovljenim izvorima energije, morate se odlučiti za jednu mjeru na ovojnici. Ne financiramo pojedinačne mjere obnovljivih izvora energije iz razloga što fond već ima za to specijalne natječaje. Međutim, pojedinačne mjere na ovojnici sufinanciramo jer za to ne postoje neki drugi natječaj, za mjere kuće samo ovaj postoji. Također više se ne financira ugradnja kondenzacijskog plinskog bojlera jer je odluka da se više ne financiraju fosilna goriva, želimo dekarbonizirati zgrade, želimo preći na obnovljive izvore energije i zbog toga se samo sustavi koji koriste obnovljive izvore energije sufinanciraju u ovom javnom pozivu i programu. Također smo rekli da nam ne treba glavni projekt nego samo certifikat, međutim postoji jedna iznimka, to je iznimka za fotonaponske sustave, to je iznimka u pravilniku o jednostavnim građanima, ovdje vam treba onda i glavni projekt, treba vam i ova obavijest o mogućnosti priključenja na mrežu, kućanstva s vlastitom proizvodnjom ili ove suglasnosti elektroenergetske i također nam trebaju odobrenja suglasnosti i posebni uvjeti građana tamo gdje je to potrebno, osim kod fotonapona, to nam možda treba i kod nekih zgrada koje su kupili dobro, pa znači ti svi neki još dodatni uvjeti se također moraju zadovoljiti. Izmjena je također jedinstvena stopa sufinanciranja koja je sad 60% prihvatljivih troškova investicije u prijašnjem razdoblju, se sjećate, bilo je ovisno o stupnju razvijenosti 40, 60, 80%, međutim, ministarstvo je izradilo jednu analizu, odnosno za nas je izradio Hrvoje Požarni energetski institut, koja je analizirala preporučene stope sufinanciranja energetske obnove stambenih zgrada i obuhvatila je više stambene zgrade u obiteljskoj kući. U toj analizi se dokazuje da je za Hrvatsku potrebna stopa sufinanciranja 60% prihvatljivih troškova, to smo poslali Europskoj komisiji. Komisija se s time složila i zato smo tu stopu uveli u javne pozive za stambene zgrade. To se naravno odnosi na razdoblje do 20. Za sljedeće razdoblje ćemo morati raditi nove analize. Također imamo jednu stopu od 100% koja se odnosi za ranjivu skupinu građana, jer smo svjesni da takvi građani zaista ne mogu ništa doprinijeti za energetsku obnovu svojih zgrada. I osnovni kriterij smo već rekli da je to zajamčena minimalna naknada koja se dokazuje rješenjem ovoga centra za socijalnu skrb, odnosno predsjednikom to rješenje, a to je sve propisano u Zakonu o socijalnoj skrbi. Izmjena je također u programu da se prijava isključivo putem mrežne aplikacije fonda, znači nema više prijave poštom, i za prijavu je potrebno pripremiti elektronske verzije svih potrebnih dokumenata, dokaze vlasništvu, prebivalištu, zakonitosti građevine, ponude izvođača itd. Učitavanje je već počelo i to bih vam pozivao 25. lipnja. A prijava sama kreće 1. rujna 2020. Znači ideja je da vi prije 1. rujna uploadate sve potrebne dokumente i samo 1. rujna stisnete send do 9 sati i prijavite se što prije. Nakon potpisivanja ugovora korisnici će imati 2 godine, 24 mjeseca vremena da provedu tu energetsku obnovu i dostave potrebnu dokumentaciju fondu kako bi dobili isplatu odobrenih sredstava. Sredstva su raspodijeljena koje je fond osigurao, znači 203 milijuna kuna na ovaj način, 80% sredstava ide za sve, pod navodnicima obične građane, a 20% sredstava ili 32 milijuna kuna na ranjive skupine građana. Pa tako, ranjive skupine građana mogu maksimalno dobiti donaciju od 236 tisuća kuna, a svi ostali građani od 204, to je računato na bazi da se sve mjere na ovojnici implementiraju u obnovljivi sustavi energije. Također smo već spomenuli da će fond korisnicima dodjeljivati sredstva donacije za naknadu energetskim certifikatorima za ovu pomoć pri prijavi, a ranjivim skupinama građanima će dodjeljivati veću pomoć, odnosno certifikatori će biti plaćeni 10 tisuća kuna, da bi zapravo cijeli jedan proces te obnove potpomogli, znači certifikatori dolaze na kućna vrata, ranjivi igrači nagledaju dokumentaciju, prvo da li je vlasnično u redu, da li je legalna ta zgrada, ako to je sve u redu, izrađuju energetski certifikat, nakon toga pomažu skupljenju troškovnika, ponuda, pomažu tijekom energetske obnove, na neki način nadgledaju te radove u smislu preuzimaju ulogu
investitora, zato što ovdje možemo imati slučaj neukih investitora koji se zapravo ne znaju nositi možda sa izvođačima. I to će im biti certifikatorima cesijom plaćeno, znači isto kao izvođačima radova. Ove ranjive skupine građana ne dobivaju na svoje računala sredstva, nego se te sredstva transferiraju cesijom odmah na izvođače i na certifikatore. Imamo također opravdane troškove projekta. Rekli smo da imamo flat rate od 60% za obične građane, a 100% za siromašne. Međutim, možda je bitno reći da imamo i top u kunama. S obzirom da imamo ograničena sredstva, morali smo postaviti maksimalne cifre. Znači, imate za krov ćete dobiti recimo 60% ili maksimalno 60.000 kuna. Isto tako za prozore, stolariju. Znači, 60% maksimalno od opravdanih troškova ili 60.000 kuna, ako iznad toga taj dio nisu više opravdani troškovi. I možda je bitno reći da opravdani troškovi nastaju već odmah nakon objave poziva, dakle mogu nastati prije samog sklapanja ugovora o sufinanciranju. Također smo propisali za ranjive građane maksimalni iznos koji mogu dobiti po kvadratu kuće, to je 1000 kuna po metru kvadratnom. Za ranjive skupine građana se zapravo je naglasak na mjerama ovojnice zgrade i također se može uvesti jedan sustav za obnovljive izvore energije osim fotonapona. Ovaj fotonapon tražio da izražujemo i glavni projekt i osiguravamo nadzor, to su na dodatni troškovi na programa, znamo da je 100%, pa iz tog razloga ovdje nije prihvatljiv fotonapon, nego samo mjere na ovojnici i ostali obnovljivi izvori. Isto tako možda treba reći jednu iznimku, da obnova krovišta iznad negrijanog tavana je opravdana samo u slučaju ranjive skupine građana, ako te certifikator napiše u svojoj preporuci u certifikatu u energetskom pregledu, iz razloga što ovdje govorimo o kućama koje su u izuzetno lošem stanu, u polurušenim krovovima i svjesni smo da energetska obnova takve kuće, a da ostaje na njoj krov koji prokišnjava, nema nikakvog smisla, a sami vlasnici nikad neće skupi sredstva da taj krov obnove, iz toga razloga je ovdje unesena ta iznimka. Kako se ovaj program provodi? Znači, ovdje smo uključili i Ministarstvo demografije i socijalne skrbi i njihove centre. Takvih centra ima 135 u Hrvatskoj i svaki od tih 135 centra će napraviti preporuku, odnosno oni će odabrati dva kućanstva za koje oni smatraju da su prioritetne za obnovu, a to sve na osnovu propisanih socijalnih kriterija u programu koje je donijela vlada, da sve to bude transparentno. Međutim, u svakom slučaju centri znaju najbolje svoju situaciju na terenu. I certifikator dolazi u taj centar, dobiva popis u kućanstva koja ide i dolazi ljudima na kućna vrata, jer smo iz puno evropskih iskustva dobili smo to saznanje da ljudi se ne žele etiketirati kao energetski siromašni i kad raspišete takav natječaj, ljudi se ne žele na to prijavljivati čim se upotrebljava riječ siromašan. Zato je puno, ili ranjiva skupina građana, nije ono drugo zapravo izvučiš baš dobro. I zato je puno bolje da certifikator dođe po preporuci centra na kućna vrata ljudima, a centri će prije samog toga kontaktirati svoje korisnike i obavijestit će ih o ovoj mogućnosti. Ciljani smo na minimalno 160 obiteljskih kuća iz ranjive skupine građana kojima će se sa tim grantom od 100% potpunosti obnoviti kuća. I bitno je reći da ako se ide na ovaj poziv, da sve stambene jedinice u toj jednoj kući moraju onda pripadati vlasništvu ranjive skupine građana, ne može jedan stan biti u vlasništvu ranjive skupine, a druga dva recimo da budu obični građani, tako ne možemo to sufinancirati, onda po ovoj stopi po 100%. E sad, s obzirom da se ovdje može ugrađivati fotonapon i da su danas tema obnovljive izvore energije, samo sam htjela skrenuti pažnju na neke pravilnike koje ovo ministarstvo donijelo davno, prvi put 2013. onda je ovaj pravilnik izmijenjen 2015. To je pravilnik o uvjetima i mjerilima za utvrđivanje sustava kvaliteta usluga i radova za certificiranje instalatera obnovljivih izvora energije. Pa tako ne znam da li svi znaju, mi ne ovlašćujemo samo osobi za energetske preglede i certificiranje zgrada, nego isto tako ovlašćujemo instalatere za postavljanje obnovljivih izvora energije. Tako smo prvo imamo ovaj pravilnik koji se nosi na fotonapon. I to je sve na osnovu direktive bilo o obnovljivim izvorima energije. Pa tako je certificirani instalater fotonaponskih sustava fizička osoba koja je dobila takav certifikat, dobila ga je na temelju odgovarajućih kvalifikacija.
i odgovarajuće radnog iskustva u struci ili je završila program koji je propisan ovim pravilnikom, plus završeno odgovarajuće formalno obrazovanje odraslih i najmanje 2 godine radnog iskustva. Provjera zdravlja se onda sastavila od teorijskog i praktičnog dijela i tako ljudi koji te radiš moraju imati liječničku potvrdu da mogu obavljati radove na visinama. I ono što je jako bitno, to je da te radove smiju postavljati samo ljudi koji imaju certifikat. Prema tome, kada se naručuju ovi radovi, to se mora uzeti u obzir da se uzimaju certificirani instalateri fotonaponskih sustava. Ovako izgleda certifikat koji se izdaje, izdaje se na 5 godina. I također imamo i mogućnost da i drugih država članica ljudi dođu raditi u Hrvatsku ako imaju u tim zemljima certifikat. Kako vi znate koji je certificirani instalater? Pa registar je javan, vodi ga ovo ministarstvo u elektroničkom obliku i tako na našim stranicama imate za fotonaponske sustave, evo popis ljudi, njihove kontakte, da znate ko to postavlja. Mi naravno nismo išli na certificiranje firmi, s obzirom da znamo da je fluktuacija radnika s firmi jako velika, pa certificirate firmu zato što je Irena u toj firmi radi, onda Irena ode u neku drugu firmu. Tako da smo zapravo stavili fizičke osobe, onda vi njih zovete pa se dalje s njima dogovarate, vidite gdje oni rade sve ostalo, ako želite postavljati obnovljive izvore u smislu fotonapona. Mi naravno imamo pravilnike iz ova druga 4 sustava koje se ovdje sufinanciraju, znači za solarne toplinske sustave, manje kotlove na peći, na biomasu, plitke, geotermalne sustave i također postoje, kao što vidite, odgovarajući certifikati. Međutim, ovdje imamo jako veliki problem što imamo jako mali broj ljudi koji su certificirali. Ako ste vidjeli na onoj prije strani, ovo vam je popis za fotonapon, mislim da imamo jednog čovjeka certificiranog za solarne sustave, za dizalice topline i za kotlove na biomasu nemamo nikoga. Iz tog razloga ovo nije obavezno. Znači, nismo ovdje mogli propisati obavezu da ovakve radove mogu raditi samo certificirani instalateri, jer se onda niko iz Hrvatske ne bi mogao primiti tog posla, to nam naravno nije ideja. Tako da je ovo opcionalno. To ćemo poticati u sljedećim godinama, možda u ovakvim natječajima koji se sufinanciraju sa državnim sredstvima. Međutim, da bi to mogli, moramo prvo imati dovoljni broj takvih ljudi izobraženih na tržištu, inače to sve skupa nema nikakvog smisla. Evo toliko od mene za danas. Ovo su mailovi koje vi svi znate, mail u ministarstvu i najbitniji mail u fondu. Fond provodi ovaj poziv i znam da odgovaraju spremno i brzo na sve vaše upite. Hvala i idemo se na pitanjima. Zahvaljujemo Irena. Da, nešto ponovljeno, ali dovoljno je dobro ponoviti nekoliko puta stvari koje su važne za ovakve programe i pogotovo za one koji moraju sa privatnim osobama, sa vlasnicima obiteljskih kuća razgovarati na temu energetske obnove. Znači, dobro je da stvarno barataju svom ovom terminologijom i zakonskom regulativom i strateškim programima. Hvala puno na uključenju. Vidimo se naravno na pitanjima. A sada bismo pozvali kolegu Nikolu Blažekovića iz Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost, koji će nam također reći više o javnom pozivu i malo se osvrnuti dodatno na sustave vezano za obnovljive izvore energije. Kolega Nikola, nadam se da se čujemo, da ste nam tu. Čujemo se. Uh-huh. Evo, hvala, dobro jutro, dobar dan. Zaista, evo, kolege vi iz fonda, dakle, kolege Jasmina i Tomislav, i vi danas zaista revno radite sa svima u međuvremenu koji se prijavljuju, odnosno uploadaju svoje dokumente na vašu stranicu, ne bi li bili spremni za ovaj javni poziv koji starta, dakle, prijave 1.9. Ali evo, s vaše strane krenimo sa informacijama i također vidimo se na kraju na rubrici pitanja i odgovori. Evo, ako možete sada šerati svoj screen i početi. Hvala. Bravo. Ovo će biti odlična prilika za ponavljanje, obzirom da je kolegica Irena gotovo sve rekla. Gotovo da ne možemo dodati ništa novo. Dakle, probat ću naglasiti malo, sufinanciranje postavljanja sustava za korištenje obnovljivih izvora energije u obiteljskim kućama. Ono što često ljudi pitaju i treba unaprijed reći, da će fond ove godine ili objavio ili će objaviti pozive
za sufinanciranje postavljanja sustava za korištenje obnovljivih izvora energije u obiteljskim kućama svih energetskih razreda. Za energetske razreda D ili lošije u kontinentalnoj Hrvatskoj, odnosno C ili loših u primorskoj Hrvatskoj, sufinancirat će postavljanje sustava za korištenje obnovljivih izvora energije putem javnih poziva za sufinanciranje energetske obnove obiteljskih kuća, o kojima je do sada bilo puno riječi. I samo kratko, dakle, ranjivim skupinama građana do 200.000 kuna za 100% opravdanih troškova, od čega do 36.250 kuna za ugradnju jednog sustava za korištenje obnovljivih izvora energije. Ostalim građanima do 204.000 kuna sa PDV-om za 60% opravdanih troškova na području cijele Republike Hrvatske, od čega za ugradnju najviše dva sustava za korištenje obnovljivih izvora energije, i to do 21.750 kuna za sustav s kotlom na pelete, do 21.750 kuna za sustav sa sunčanim toplinskim kolektorima, do 29.250 kuna za sustav s dizalicom topline i do 54.750 za fotonaponsku elektranu. Zatim, za obiteljske kuće koje su na neki način već imaju visoki energetski razred vanjske ovojnice, dakle, za energetske razrede A, B i C u kontinentalnoj Hrvatskoj, te A i B u primorskoj Hrvatskoj, putem javnog poziva za sufinanciranje korištenja obnovljivih izvora energije za proizvodnju električne energije u kućanstvima za vlastitu potrošnju, koji je objavljen 29.6. Izrada prijava moguća je od 1.8. a podnošenje prijava od 1.9. Raspoloživo je 10 miliona kuna po pozivu, a sufinancira se ugradnja jedne nove fotonaponske elektrane. U ovom pozivu, za razliku od poziva za obiteljske kuće, postotak sufinanciranja određen je pravilnikom fonda i iznosi za 80% troškova, prihvatljivih troškova, do 75.000 kuna na području posebne državne skrbi i na prvoj skupini otoka. Za 60% troškova do 56.250 kuna na brdsko-planinskom području i na drugoj skupini otoka. I za 40% troškova na ostalim područjima Republike Hrvatske. Imamo još jedan poziv za obiteljske kuće A, B i C energetskog razreda u kontinentalnoj Hrvatskoj te A i B u primorskoj Hrvatskoj. I to će biti javni poziv koji još nije objavljen. Javni poziv za sufinanciranje korištenja obnovljivih izvora energije za proizvodnju električne energije. Pardon, nešto sa slajdom. Dakle, radi se o javnom pozivu za sufinanciranje korištenja obnovljivih izvora energije za proizvodnju toplinske ili toplinske i rashladne energije u kućanstvima za vlastitu potrošnju, koji će biti objavljen 7.9. Izrada prijava bit će moguća od 1.10. a podnošenje prijava od 26.10. Raspoloživa sredstva po tom pozivu su u iznosu od 30 miliona kuna i dodjeljivat će se za ugradnju jednog ili više sustava za korištenje obnovljivih izvora energije, dakle s kotlom na pelete ili s pirolitičkim kotlom na drva, s dizalicom topline ili sa izmjenjivačima sunčeve topline, za 80% troškova do 75.000 kuna na području posebne državne skrbi i na prvoj skupini otoka, za 60% troškova do 56.250 kuna na brdsko-planinskom i na drugoj skupini otoka i 40% na ostalim područjima Republike Hrvatske. Ovo ću samo pokazati nekoliko slika, obzirom da je o tome bilo govora u prezentacijama i prošlih dana, isto tako i danas. Malo da vidite kako idu prijave. Prijave ove godine idu isključivo na mrežnoj stranici fonda u e-prijave.
Vrlo jednostavno, podaci se upisuju nakon registracije. Se podaci upisuju, a dokumenti spremaju u e-prijave. Ovako izgleda ekran za registraciju. Za registraciju je potreban OIB i e-mail i treba dobro paziti da se ne pogriješi e-mail, zato što onda registracija zaustavljena na neki način na 6 sati, obzirom da ne možete dobiti povratni link za potvrdu registracije. Ovo je još malo slika o energetskoj obnovi obiteljskih kuća. Priča o povećanju toplinske zaštite svih elemenata vanjske ovojnice. Nekoliko puta je rečeno da se mogu raditi ili samo elementi vanjske ovojnice, ili također ugradnja tehničkih sustava, što smo nazvali cjelovitom energetskom obnovom, ali ona je dopuštena samo građanima koji provede neku mjeru povećanja toplinske zaštite vanjske ovojnice. Ovo su zapravo maksimalni iznosi sufinanciranja po pojedinim mjerama. Važna napomena to je da se vanjska stolarija može zamijeniti djelomično jedino ukoliko stolarija koja se zadržava zadovoljava koeficijent prolaska topline manji ili jednak od 2,2 W po metru kvadratnom Kelvinu. Važno je reći što se ove godine ne sufinancira, a to je trošak provedbe energetskih pregleda, izrada izvješća i energetskih certifikata prije i nakon obnove obiteljske kuće. Snosi građanin prijavitelj, ove godine se to ne može financirati, za razliku od programa koji je provođen u 2015. godini, kada je fond 100% sufinancirao te troškove svim građanima, čije su zahtjevi prihvaćeni po pozivu. U slučaju fotonaponskih sustava mora se reći da je potreban glavni projekt i to samo u slučaju ugradnje fotonaponskih sustava, zato što je on jednostavno određen zakonom o gradnji. Važno je znati da treba osigurati obavijest o mogućnosti priključenja na mrežu kućanstva sa vlastitom proizvodnjom ili elektroenergetsku suglasnost ili elaborat optimalnog tehničkog rješenja. Naravno, odobrenja suglasnosti i posebne uvjete građenja i ukoliko se fotonaponski sustav ne postavlja na obiteljsku kuću za koju se podnosi prijava već na neki pomoćni objekt, taj objekt također mora imati dokaz zakonitosti i vlasništva. Dakle, mora biti u suvlasništvu osobe, odnosno građanina koji podnosi prijavu. Najčešća pitanja i odgovori, zapravo ih ne bih čitao, nego bismo to ostavili za, to ćemo ostaviti za vaša pitanja, da vidimo za pitanja građana koja pitanja do danas još nisu razjašnjena. Evo, samo malo pregleda. Hvala na pažnji. Zahvaljujemo Nikola. Bili ste stvarno brzi, ali nemojte misliti da ste riješili jako brzo prezentaciju, jer sigurno će biti dosta pitanja. Naravno da se neke stvari ponavljaju, jer vi surađujete kao tehničko tijelo 1 i 2, to je sve normalno i da u stvari imate informacije koje su vrlo slične. Pozdravljamo i kolegicu koja je s vama. Dobar dan. Bog, to je jako lijepo da ste zajedno. U svakom slučaju, ostajte još s nama. Sada bih pozvala gospođu Gordanu Pehnic-Pavlović. Ona nam se priključuje iz Hrvatske gospodarske komore. Dakle, nastojimo svakodnevno prikazati informacije o tom hrvatskom katalogu proizvoda koji je organiziran u suradnji Hrvatske gospodarske komore i domaćih proizvođača. Evo, vi sada možete svoj video ugasiti i pratiti nas i dalje, a pozivamo gospođu Gordanu da nam se kao prezenter javi u webinar. Dobar dan, poštovanje. Hvala, super. Čujemo se. Vidimo vas, čujemo vas. Hvala. Da li vidite moju, pokušavam dignuti prezentaciju? Još ne. Još ne.
Idem probati iz početka onda, samo trenutak. Evo, lijepi pozdrav od mene. Hvala. Ne znam kaj se događa. Šerska. Evo, ide sad. Evo, evo još samo stavite. A, tako je, odlično. Bravo, evo kreće. Eto, hvala još jedan put organizatoru na mogućnost da se uključim u ovaj hvale vrijedan webinar koji je, evo koliko vidim, proteklih dana vrlo, za koji se ima pokazao vrlo veliki interes, što opravdava uložen trud u njega. Ja u mojoj prezentaciji neću govoriti o ovoj natječaju samom, nego se moja prezentacija nadovezuje na buduće investicije, tako da koristim priliku da upoznam sudionike webinara sa katalogom hrvatskih proizvoda, da vam dam nekoliko praktičnih savjeta na koji način da ga koristite i zašto da ga koristite. Tako da, evo, započinjem s prezentacijom. Katalog je jedinstveno, provjereno, pouzdano, referentno mjesto na kojemu se susreću pogleda i potražnju. Na web stranici www.katalog.hgk.hr trenutno je upisano 3942 hrvatska proizvoda. Što to znači? To su proizvodi koji se proizvode u Hrvatskoj. Ne moraju vlasnici biti hrvatski građani, nego je važno da se proizvod proizvodi u Hrvatskoj. U katalogu možete naći opis proizvoda, normu, certifikat pripadajućem proizvodu, također CPV oznaku i područje primjene. Za svaki proizvod posebno, uz njega imate link, klikom na link otvara vam se kontakt podaci osobe koja vam može dati stručne osobe više podataka o samom proizvodu. Katalog također nudi troškovničke stavke, tehničke crteže i slike proizvoda. Ono što želim naglasiti je važno reći da podatke u katalog upisuju sami proizvođači proizvoda i oni su i odgovorni za točnost tih podataka kao i za ažuriranje istih. Uloga Hrvatske gospodarske komore je u tome da kad zaprimimo zamolbu za upis, odnosno propuštanje podataka u sam katalog, naše kolege provjeravaju da li podaci odgovaraju kriterijima koji su propisani za upis u katalog. Korist od korištenja kataloga je definitivno direktni kontakt između naručitelja i ponuditelja. Moram vam ovdje reći da je katalog napravljen još 2016. godine i to iz razloga da se u stvari poveća udio hrvatskih proizvoda u postupcima javne nabave, ali ne samo postupcima javne nabave, nego i svim investicijskim projektima. Katalogom želimo povećati i potaknuti i međusobnu suradnju između samih proizvođača, a i povezati sve sudionike u nabavnim postupcima. Ovako izgleda naslovna stranica, odnosno početna stranica našeg kataloga, u kojem na početku možete dobiti osnovne informacije o katalogu i propisima vezanim uz njegovo punjenje. Tako da svako tko želi od proizvođača upisati svoje proizvode u katalog, odmah zna o čemu se radi. Vi možete pretraživati katalog kao neregistriran korisnik ili kao registriran korisnik. Naravno, u ovoj drugoj opciji registriranog korisnika imate mogućnost dubljeg pretraživanja, odnosno dostupnost svim podacima u katalogu i korištenje kataloga je naravno besplatno, prema tome ja vam sugeriram da se za korištenje kataloga registrirate. Nakon uvodnog teksta nalazi se tražilica u kojoj možete opisati ključnu riječ, dakle proizvod za koji ste zainteresirani. Kliknite na zeleno polje traži i automatično vam se kroz koju sekundu ispisati potencijalni ponuđači, odnosno lista proizvoda koja je upisana u katalog u pod nazivom koji vas zanima. Također u katalogu, budući da je napravljen 2016. godine, postoje određena područja primjene. Znači proizvodi koje traže hoteli, proizvodi za niskogradnju, visokogradnju ili vodovodi odvodnju. Ono što smo ove godine nadopunili u katalog, obzirom na situaciju u kojoj se nalazimo, to su proizvodi važni za COVID-19 i naravno proizvodi važni za potres, odnosno obnovu od potresa u Zagrebu. Također želim reći, na prvoj stranici, na kraju te stranice, možete vidjeti link sa natpisom tvrtke. Klikom na link na tvrtke, otvara vam se ova stranica i vidite, imate abecednim redom
posložena slova. Klikom na svako to slovo, otvara vam se padajući izbornik sa tvrtkama koje su pod tim abecednim slovom upisane u katalog. Na kraju svakog reda, na tri točkice, klikom na te tri točkice crvene, ulazite u same detalje o tvrtki. Ovdje, budući da je danas tema su kotlovi, obnovljivi izvori energije, stavili smo prigodno primjer nekih naših članica koje su upisale svoje proizvode. Dakle, kao što vidite na stranici detalji koja govori o detaljima tvrtke, imate osnovne podatke o proizvođaču. Ako kliknete na crveni slovo opširnije, dobit ćete više podataka o samom proizvođaču i na kraju svi proizvodi tvrtke. Dobit ćete listu proizvoda koji je tvrtka upisala. Na kraju ovog dijela, opet klikom na tri točkice, dobijete dodatne detaljne podatke o proizvodu. Kao što vidite, ovdje imaju upisane, stavljene i slike proizvoda koje možete vidjeti. Znači, imate još ovdje i tvrtku Centro Metal, isto proizvođači kotlova, i ovo je, znači, ovako izgleda stranica sa podacima koju tvrtka puni. Dakle, vrlo jednostavno i praktično, i ja pozivam sve buduće investitore da se potrude potražiti proizvod hrvatskog porijekla, jer jasno je svima nama da kupnjom hrvatskog proizvoda čuvamo radna mjesta koja imamo i s potencijalnom mogućnošću da otvaramo i nova radna mjesta. Stoga ova prezentacija u sklopu ovog projekta ima svoj dublji smisao, da apeliramo u stvari na svijest i savjest građana i investitora da ono što imamo u Hrvatskoj naših proizvoda i koristimo. Dodatno samo nekoliko riječi. Znači, u našem udruženju u sektoru za industriju postoje strukovna udruženja gdje imamo mogućnost, znači, prikazati vam sada neke koji su to proizvodi koje u Hrvatskoj proizvodimo. Ja ću samo brzinski proći kroz ove prezentacije da ne uzimam vaše dragocjeno vrijeme za pitanja i odgovore koji su vam sada u ovom trenutku najvažniji. Pa budući da ćemo imati, da ćete imati mogućnost ove prezentacije vidjeti i nakon webinara, ja samo evo skrećem pozornost da u udruženju industrije nemetala građevinskih materijala, ovo su neki proizvodi, većina njihovih proizvoda koje možete naći, znači, u Hrvatskoj. Od industrije plastike i gume, to su evo toplinske izolacije, plastične cijevi, građevinske folije, prozori, vrata, profili, sanitarni proizvodi. Također, od kemijske industrije, boje i lakovi, ljepila za keramiku i stiropor, građevinski premaz, dakle sve ono što vam treba u ovom postupku energetske učinkovitosti. Također, aluminijski prozori, vrata, fasade, radijatori i metalni oluci od strane metalne industrije. Za svaku dodatnu informaciju uvijek se možete nama obratiti, bit će nam vrlo drago, jer Hrvatska gospodarska komora želi biti vaš partner i gospodarski savjetnik, pa vam stojimo na raspolaganju za sve dodatne kontakte i informacije. Eto, hvala još jedanput organizatoru i vama na strpljenju i interesu. Hvala lijepa, gospođo Gordana. Baš ste lijepo rekli, dakle, treba pozvati u stvari ljude da se javljaju i nakon ovakvih webinara, dakle, dali ste sve moguće kontakt podatke da vas se zaista priupita za svaki mogući savjet i proizvod, bez obzira da li je on već u katalogu ili možda i nije, ali vi ste upravo zato tu da pomognete u toj sponi između investitora, izvođača radova, projektanata i onih koji na kraju krajeva trebaju sve skupa imati ugrađeno na svojim lokacijama, na svojim projektima. Hvala vam puno da ste s nama cijelo ovo vrijeme. Nadamo se da ćemo se vidjeti. Hvala i vama. Mogućnosti. Hvala. Ugodan odmor. Hvala lijepa. Na odmoru. Ja bih sada u stvari pozvala svih da se uključimo kratko na ovaj dio vezano za pitanja i odgovore. Dakle, kao što sam u uvodnom dijelu rekla, danas smo više vremena odvojili za to jer je i specifična tema unutar energetske obnove obiteljskih kuća, ali vidjeli smo da postoje neki drugi pozivi u okviru fonda na koje se također mogu ljudi parcijalno javljati i možda iskoristiti dio vezano isključivo za obnovljive izvore energije. Tako da, evo, ja ću sad pokušati samo vidjeti da li smo svi zajedno. Voljela bih da nam se ponovo pridruži i kolega Nikola, ako ikako moguće. I evo, jedno od pitanja je
sljedeće, samo trenutak. Može mala pomoć samo. Okay. Evo ga, tu smo. Gospođo Pehnic, vi ste već bili odgovorili kolegici Gordani Radić-Labinjan vezano za njeno pitanje, tako da onda to nećemo ponavljati. Dakle, ona je, vjerujem, zadovoljna. Imamo jedno pitanje, uz koju vrstu mjera ide projekt? Sad, kolegica Irena, ako ste tu, mislim da misle nema. Projekt ide samo uz ugradnju fotonaponskog sustava. Uh-huh. Sve drugo je decertifikat i energetski pregled prije posla, znači nema glavnog projekta. Znači nije obavezan, znači ako neko misli da mu treba glavni projekt, naravno da ga on može napraviti, znači ovo je minimum. Uh-huh. I ono što fond sufinancira. Uh-huh. Dobro, dobro, vjerujem da je odgovor zadovoljavajući. Gospođa Mila kaže, gospodin Blažeković je spomenuo kako će dodatno biti objavljen poziv samo za financiranje obnovljivih izvora energije za obiteljske kuće. On je, koliko smo vidjeli, već objavljen, jel tako? Pitanje je da li se zna koji će biti intenzitet potpore okvirno i koji će biti maksimalni prihvatljivi troškovi? Bio je 40% do sada, pretpostavljam da će ostati isti. S time da se onda ovdje sufinancirao i glavni projekt. Znači, to nije onda trošak investitora, nego se sufinancirali 40% i glavni projekt i radove na samom fotonaponu, tako je bilo u ovom zadnjem. U prošle godine pretpostavljam da se to nije promijenilo. I manja je naravno potpora, nije 60%, zato što je 60% bila potpora za integralnu kao obnovu, sa više mjera, a ovo je samo jedna mjera, pa je onda i potpora 40%, a ne 60%. I manja je investicija, naravno, svima. U redu, hvala. Pitanje, da li se mora isti certifikat, da li mora isti certifikator izraditi certifikat sada na početku kada predamo dokumente za javni poziv kao i na kraju izvedenih radova? Ne, naravno da ne. Neka to i ne može. Može biti zgrada prije spadati u jednostavne sustave prije, a poslije se ugradi obnovljeni neki izvor i postane složeni sustav. Međutim, ako se to ne događa, onda vam je sigurno jeftinije da vam to radi isti certifikator, jer će samo morati malo onaj energetski pregled znači promijeniti i izdati novi certifikat nego ako sve ponovo radi iz početka. Ali ne mora, to nije propisano. U redu, hvala. Gospodin Igor pita, da li je u tehničkom listu planiranih zahvata za vanjsku stolariju u stupcu koeficijent prolaza topline novog stanja dovoljno upisati koeficijent koji zadovoljava uvjet iz poziva UV jednako 1,4 vrijednosti iz fizike ili je potrebno upisivati koeficijente iz ponude izvođača budući da je iz ponude izvođača koeficijent UV za svaki prozor vrata drugačiji? E pa to se stvarno moram s fondom pričati, ali ne znam gdje je fond. Nazovite. Kolega Nikola nam je otišao, vjerojatno je imao neku važnu situaciju unutar fonda. Pokušat ćemo putem maila ako nije problem. Imamo još jedno pitanje, da li u ponudi izvođača površina stolarije može biti iskazana zbirno ili treba iskazati površinu za svaki prozor vrata zasebno i da li u površinu ulaze rolete ili ne? To pretpostavljam da je slično. Isto. Ponovo za, da. Da, ok. Evo, za razliku od jučer, očito su dani bitni kada se ljudi javljaju i prijavljaju za ovakve webinare. Dakle, jučer smo imali zaista pitanje na koje smo jedva odgovorili unutar sat vremena. Danas smo očekivali možda jednaki broj pa smo se pripremili da nas ima dovoljno i da imamo dovoljno vremena. Ali evo, situacija je takva da u principu smo odgovorili na ova pitanja na koja smo trebali. Stoga ćemo današnji webinar jednostavno privesti kraju. Zahvalit ću se još jedanput predstavnicima Ministarstva graditeljstva i prostornog uređenja, Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost i Hrvatske gospodarske komore, također svim sponzorima koji su s nama i svim predavačima. Vjerujem da ćemo tijekom sutrašnjeg dana otvoriti još neka pitanja vezana za fotonapone, tako da vas očekujemo i sutra u isto vrijeme, u 10 sati. U međuvremenu možete pratiti na YouTube-u. Nježana, sad će se možda Nikola pojaviti, da mi sad zvala u fond. Aha. Kada zgovorim na pitanja, možda pa, znači da će biti tek u 12, znaš, ovoga. Pitanja ovoga. Tako da možda još da pričekaš 5 minuta ako hoćeš. Da.
Pa dobro, mislim, rekli smo da kada uključimo da pratimo, ali možemo to zaista mailom učiniti, tako da nije nikakav problem. Evo, možemo još malo pričekati, ali treba biti u stvari fleksibilan i otvoriti onakvu situaciju kakva je moguća dana u tom trenutku, jel? Imamo, mislim, još jedno koje je stiglo u međuvremenu. Evo, fon se pojavio. Da, ok, odlično. Pitanje je sljedeće. Može primjer, kako točno popuniti izjavu prijavitelja i izjavu svih ostalih suvlasnika kuće, pošto ima dosta stavki za projekt? Evo ovako, znači, ukoliko nema projekta, to jest mjere za fotonapon, podaci vezano za projekt se neće ispunjavati, ali će se ispunjavati svi podaci vezano za obiteljsku kuću. To je katastarska čestica, katastarska općina, znači bruto površina, neto. To će se upisati, a podaci od projekta ne. I onda će vam povući sve dolje na ostale izjave. Hvala. Hvala kolegici koja se uključila. Pozdrav, pozdrav. Lijepo od vas. Evo, prije toga je bilo jedno pitanje vezano samo za financiranje obnovljivih izvora energije. Da li se zna koliki će biti intenzitet potpore? Mislim da je kolegica Irena odgovorila, ali evo, ako trebate još nešto dodati, i koji su maksimalni prihvatljivi troškovi? Zavisi po kojem pozivu. Dakle, to je ovaj zaseban poziv. Na fotonapon. Za fotonapon ide prema pravilniku fonda. Dakle, 80% na područjima posebne državne skrbi i prvoj skupini otoka, 60% u brdsko-planinskim područjima i na drugoj skupini otoka, a 40% na svim drugim područjima Republike Hrvatske. Ok. Evo, dakle, bili smo iščitavali to pitanje, ali ćemo ponoviti. Jer ste... Kriv sam još sam dužan. Sve u redu, ovako. Kaže, da li je u tehničkom listu planiranih zahvata za vanjsku stolariju u stupcu koeficijent prolaza topline novog stanja dovoljno upisati koeficijent koji zadovoljava uvjet iz poziva UV jednako 1,4 vrijednost iz fizike, ili je potrebno upisivati koeficijente iz ponude izvođača, budući da je iz ponude izvođača koeficijent UV za svaki prozor rata drugačiji? Evo ovako, ponuda i prijedlog unutar građevinske fizike, to jest izvješće o energetskom pregledu, moraju biti usklađeni. Tako da će se u tehničkom listu pisati usklađeno. Ukoliko je certifikator predložio da će ti prozori biti UV 1.4, znači i u ponudi treba biti 1.4. Ili bolji, znači upisivaće se onda iz ponude ako su bolji. Ali ne smije se dogoditi da u ponudi imamo UV 1.8 ili nešto, pa će upisati to unutar tehničkog lista jer je to neprihvatljivo. Znači, obavezno usklađeno sa energetskim pregledom ponuda. I ti podaci se u tehničkom listu upisuju. Zaista vidimo svaki dan koliko su certifikatori, kolege certifikatori važni. Da li u ponudi izvođača površina stolarije može biti iskazana zbirno ili treba iskazivati površinu za svaki prozor rata zasebno? I da li ulaze rolete ili ne u površinu? U površinu ne, rolete su prihvatljiv trošak. Znači, u tehničkom listu mogu sumarno napisati površine, a u ponudi, mislim, navešće se dimenzije prozora, na primjer 120x120, nama je to odmah jasno. Ne treba posebno izračunava sa strane. Pitanje, da li koeficijent manji od 1,4 vrijedi za vrata, ulazna vrata? Tako smo propisali uvjetom poziva. Sva vanjska stolarija. Manji je dozvoljen, veći nije. Da. Odnosno, bude li veći, fond neće moći sufinancirati. Ok. Kolega od jučer kaže da je postavio pitanje da li može steći pravo na ovaj javni poziv ako radi rekonstrukciju i nadogradnju, pa je odgovor bio ne. I sad želi dodatno pojašnjenje. U pozivu piše da poziv nije namijenjen kućama koje su u rekonstrukciji ili u gradnji. Piše u poziv na početku. Dakle, poziv je za postojeće obiteljske kuće, to znači one koje imaju, koje su izgrađene, one koje imaju pravomoćnu uporabnu dozvolu, pravomoćno rješenje o izvedenom stanju ili naravno neku pravomoćnu, davnu, staru
građevinsku dozvolu u kojoj ne piše da je po završetku gradnje dužan ishoditi upravnu dozvolu. Također daje građani izjavu da u odnosu na zadnji važeći dokaz zakonitosti koji je dostavio fondu nije ništa mijenjao, rekonstruirao i tako dalje. Čim krene u rekonstrukciju, njegova kuća više nije prihvatljiva za sufinanciranje od strane fonda, odnosno bit će kada za tu rekonstrukciju ishodi pravomoćnu uporabnu dozvolu. Ok, kolegica Irena, nešto ste htjeli još dodati? Pa htjela sam reći da se zapravo sa tom rekonstrukcijom može svašta na kući mijenjati. Može se mijenjati bruto neto površinu, uvjeti građenja. Može se morati ići na novu građevinsku dozvolu. Svašta je to nešto što zapravo ne može fond niti provjeravati. Međutim, htjela bih samo upozoriti ljude koji idu u rekonstrukciju na članak tehničkog propisa, broj 45. Gdje već postoji zahtjevi za rekonstrukciju. Znači, vi ako idete u značajnu obnovu postojeće zgrade i radite više od 25% ovanice, imate neke određene zahtjeve. Ako idete na više od 75% ovanice, onda imate uvjete propisane koje morate za kuhanj, daj primarnu energiju po tehničkom propisu zadovoljiti. Jer od nas su Europske direktive tražile da kad idemo u veću rekonstrukciju zgrade, dignemo svojstva zgrade gotovo kao kod novih. Znači, to vi već morate po zakonu raditi, ne možete za to dobiti poticaj. U tome je zapravo stvar. Ok. Znači, to više onda nije postojeća zgrada ovoga. Hvala. Dobro, mislim, točno se zna da je ovo poziv za energetsku obnovu zgrada i da moramo tu u stvari buildati energetsku učinkovitost. Takvi su jednostavno programi i to je cilj, jel? Sve što je novo ide opet iz nekih... Samo da napomenem za nadogradnju. Ako se nadograđuje više od 50 kvadrata grijane površine, to se od sada mora graditi u standardu NZB zgrade. Ne znam da to isto tako smo svjesni. Znači, svaka nadogradnja veća od 50 kvadrata, taj dio zgrade mora zadovoljiti sve uvjete za NZB. To je jedna od... To je propisano, da. Jedna od posljednjih tema koju smo također obrađivali kroz peti mjesec baš ovih webinara, a vjerojatno će i dalje postojati interes, pa će se i dalje raditi edukacije na tu temu. Imamo još jedno pitanje od kolegice Dijane. Da li energetski certifikat treba sadržavati prijedlog vrste grijanja i ugradnje, na primjer solarne elektrane? Koji uvjeti moraju biti ispunjeni i koji dokumenti priloženi osim glavnog projekta? Mislim da smo već isto razgovarali o tome, ali evo, vrijedi ponoviti. Svakako unutar poziva su raspisani tehnički uvjeti. Energetski certifikator će staviti u prijedlogu mjera za termotehnički sustav i predložit će, znači, prelazak na solarne panele za PTV. Mora sadržava koeficijent prolaska koji je iskoristivosti, jel tako? I to je to, ponuda za solare i ništa da je. Međutim, ako i ne predloži, ako ima stari energetski certifikat u kojem nema taj prijedlog, fondu će to biti prihvatljivo. Dakle, nije preduvjet da sufinanciramo tehničke sustave ako su oni navedeni u prijedlogu mjere. Dakle, ako građanin, obiteljska kuća i građanin ispunjavaju uvjete poziva, možemo dodijeliti sredstva. Ako ne ispunjavaju, ne možemo. Obično često su pitanja može li nekako malo drugačije. Zapravo može samo onako kako piše u pozivu. Ok, hvala lijepo. Još jedno pitanje od kolegice Dijane. Postoje li propisani izvođači i proizvođači panela i ostalih elemenata solarne elektrane ili je samo na kraju dovoljna energetska suglasnost od strane HEP-a? Možda isto za vas, Nikola, ako znate. Odgovor. Nisam najbolje čuo pitanje. Postoje li propisani izvođači i proizvođači panela i ostalih elemenata solarne elektrane ili je samo na kraju dovoljna energetska suglasnost od strane HEP-a? Dakle, da li je nečim propisano koje izvođače, koje panele? Koje rekao da je propisan instalater certificirani da postavlja. Proizvođač nije naravno propisan. Znači, morate imati certificiranog instalatera za fotonapon. S liste koja je na našim stranicama. I to je ono što je prikazano u prezentaciji. Da. To je prezentacija, da.
Tako je. Ja bih evo dok eventualno još čekamo možda koje pitanje, rekla da smo nakon ovih, kad smo pokrenuli seriju webinara, dobili dosta e-mailova u smislu da se ubrzaju odgovori. Ali moramo stvarno reći da, s obzirom da fond i ministarstvo zaprimaju toliko veliki broj na dnevnoj bazi raznih upita i telefonskih i putem maila, jednostavno treba vremena da se po redoslijedu dolazaka takvih upita na njih i odgovori. Tako da je potrebna određena doza strpljenja. A ja sam zaista sigurna da kolege s fonda i ministarstva kad god dođe upit jednostavno odgovore dubinski na svako pitanje sa i znanjem i razumijevanjem i sa možda nekim dodatnom potrebom istraživanja kako odgovoriti da bi odgovori bili unificirani, a da bi na kraju krajeva ljudi bili zadovoljni. Snježana, samo da još dopunim, sorry, kad idem, ovaj to odgovor, bio to što smo sada već odgovarali, da li mora energetska certifikacija održavati predlog vrste grijanja i ugradnje. Znači, to je možda bitno reći da ne treba, s obzirom da se to radi na osnovu glavnog projekta. Međutim, ljudi ne mogu dobiti samo fotonapad, znači moraju imati certifikat. Znači, u tom certifikatu i pregledu moraju biti nabrojane mjere za ovojnicu. A glavni projekt će biti samo za fotonapon, znači neće raditi glavni projekt za cijelu zgradu. Ako će raditi glavni projekt arhitekture i građevine, to stvarno ne imalo smisla. Znači mora imati jedno i drugo u tom slučaju. Ako govorimo o ovom našem pozivu za obiteljske kuće, a ne o ovom pozivu fonda za fotonapon, jer to su druga pravila. Je, ali ukoliko se radi o solarnim panelima za PTV, znači predlažemo da se to... Mislim, solarna elektrana. Za fotonapon je drugo. Da, znači mi inače kad kažemo fotonapon mislimo na proizvodnju električne energije, a kad kažemo solarije mislimo na PTV. Proizvodnju potrošnje tople vode, ali ljudi često govore solarna elektrana za fotonapon, onda dođe malo ovoga da zabune. Dakle, još bismo trebali možda imati neku školicu o tome što se točno kako zove i koja je terminologija u ovoj cijeloj priči. Hvala lijepa. Jednako tako ja bih molila Nikolu i kolegicu da nam objasne. Naime, javilo se nekoliko ljudi da jednostavno ne može uploadati dokumente, da se ne može prijaviti. Onda su se bojali kao da to je završeno, ali molim pojašnjenje. Dakle, ponovo procedura kako se prikupljaju dokumenti, dokad će to trajati. Naravno, bilo je pitanje da li možete garantirati da će sustav funkcionirati. E pa sad to nitko ne može. Sigurno postoji nešto što se zove prenapučenost upita, ali u principu sve funkcionira. Tako da molim fond samo da još jedan po tu kratku proceduru, dokad se primaju dokumenti, kako se slažu, što je potrebno napraviti da budete uspješni u tome i spremni za prvi deveti. Evo, ako može. Ili kolegica ili Nikola. Rado bih rekao sljedeće. Ove godine prvi puta fond objavljuje pozive po kojima se odmah u trenutku objave poziva ne zaprimaju prijave. Znači, dali smo čak i do 2 mjeseca građanima za prikupljanje dokumenata, snimanje tih dokumenata, registraciju i zapravo izradu prijave. Prema tome, nepotrebna je, znam da su građani nestrpljivi, ali ima dovoljno vremena da im fond riješi sve probleme koje imaju sa prijavom. Dakle, mogu zvati telefonom, mogu poslati mailove. I to uglavnom rješavamo u roku 24 sata, a imaju mjesec do dva za prijavu. Dakle, da li su prije ili kasnije izradili prijavu, to ne određuje redoslijed zaprimanja njihove prijave. Prijava se zaprima u trenutku kada se pali tipka, podnesi prijavu. Dakle, 1.9. za energetsku obnovu obiteljskih kuća, odnosno prema datumima koje smo pročitali u prezentaciji. Evo ja bih samo htjela nadodati, ako imaju problema sa uploadanjem, vjerojatno se dogodi da ne upišu sve podatke o korisniku. Znači, potrebno je unijeti sve podatke koji su zadani na početku da bi došli do opcije za uploadanje. Znamo kad odgovaram po upitima što im često bude problem, pa onda eto ističem, sve popunite po redu kako bi vam se sljedeći koraci otvarali, mogli bi uploadati. I naravno uvijek u jednom PDF-u, ukoliko imate na primjer 2 ponude, uploadat ćete sve u jedan PDF i u ponude ćete znači
nećete ubacivati dva PDF-a, nego jedan. Samo napominjem što može biti pogreška, jer vam će onda onaj stari PDF koji ste imali ukloniti, pa će biti zadnji važeći. Tako da, evo, samo upozoravamo na neke sitnice koje vam mogu biti ključne. Mislim da je ovo izazovna stvari prijedlog, odnosno vaša uputa, jer ponekad ljudi misle da je taj tehnički dio tako jednostavan i zašto ga uopće kompliciramo, ali postoje neke zakonitosti kako se to radi, da bi vama bilo lakše i da bi prijava bila lijepo posložena na samom kraju. Naravno. Da je ovo jako vrijedno da ste sada rekli i super, hvala vam na tome. Inače, moram nadopuniti da smo i jučer imali, dakle, jako veliki broj tih pitanja, jedan komentar, odnosno prijedlog da se vaša najčešća pitanja na webu, na vašoj stranici ažuriraju sa onim što smo jučer obrađivali, tako da, evo, vjerujem da ćemo i to uspjeti napraviti. Ali pozivamo sve, ako je još ostalo nešto otvoreno, da se spoje na stranice fonda i potraže upravo to pitanje, najčešća pitanja i odgovore, da mu možda nađu neka rješenja. Evo, prezentacije od svih ovih dana, pa tako i današnjeg, moći ćete svi naći na stranicama Dom na kvadrat, dakle tamo gdje je označeno mjesto za javni poziv, odnosno ove besplatne webinare za javni poziv za energetsku obnovu. Kroz te prezentacije ćete uvijek moći naći i kontakt, dakle i predavača i sve ono što smo bili isticali. A naravno, evo, vidimo se još i sutra u 10 sati. Obrađivat ćemo ponovo fotonapone i općenito ovu priču o obnovljivim izvorima energije sa nešto više tehničkih rješenja, sa prikazom jednog softvera koji može certifikatorima zaista biti od velike pomoći kod pripreme ovakvih projekata i kao što smo rekli, gotovo da su i jedan od najvažnijih dionika ovog procesa, to je sad nešto što jednostavno treba ljudima informacije u ovom trenutku, tako da još jednom svima hvala da sudjelujete, odvajate svoje vrijeme i pomažete svima da prijave budu što bolje i na kraju energetska obnova što bolje i krajnji cilj i rezultat sve onako kako želimo. Hvala vam lijepa. Evo, danas završavamo malo ranije, čisto zato da popravimo dojam od jučer kada smo prekrdašili sa vremenom, pa smo u prosjeku tu negdje. Vidimo se sutra u 10 sati. Zahvaljujem svima i evo, svako dobro. Do sutra. Hvala vama i doviđenja. Bok.